Koja oprema provjerava moju razinu glukoze? Za dijabetičare, kontrola svakodnevne razine glukoze u krvi je najvažniji aspekt upravljanja bolešću. Držeći glukozu u krvi na zdravoj, normalnoj razini pomaže dijabetičaru da se osjeća bolje u kratkom roku i drastično smanjuje komplikacije na duži rok. Budući da spektri bolesti srca, sljepoće, zatajenja bubrega, amputacije ekstremiteta i demencije lebde u budućnosti s loše kontroliranim dijabetesom dobra kontrola sada znači i bolju kvalitetu života liječnici odavno znaju da prisutnost glukoze u urinu znači da dijabetičar općenito ima visoku razinu glukoze u krvi negativna glukoza u urinu znači da je dijabetes pod boljim upravljanjem ali koliko bolje Glukozni urinski test je u najboljem slučaju netočan test. Dakle, medicinski laboratoriji već godinama provjeravaju razinu glukoze u krvi. U Sjedinjenim Američkim državama taj se broj izražava u miligramima po decilitru, miligram decilitara, dok međunarodni standard izražava razinu kao milimole po litri, mol Gruba konverzija iz jedne u drugu se postiže množenjem broja molitar sa 18 na očitanje miligram decilitara, ili dijeljenjem broja miligram decilitara sa 18 da bi se dobio ekvivalent molitar. Dakle, svaka osoba može dobiti razinu glukoze u krvi ili tako što će joj krv provjeriti u laboratoriju, obično preko liječničke ordinacije, ili pomoću kućnog mjerača glukoze u krvi. Riječ je o malom uređaju koji koristi vlasničke trake koje uzimaju kapljicu krvi i daju očitanje razine glukoze u krvi. Anton Clemon spatentirao je prvi mjerač glukoze u krvi za kućnu uporabu u 1971 godine, dok je radio zames za Reserve Group. Druge su tvrtke počele razvijati vlastita brojila, ali 80 su gotovo nestale prije nego što su se mjerila za razinu glukoze u krvi u kućanstvima za dijabetičare ili prije nego što bi ih većina osiguravajućih društava pokrila. Danas se oglasi za kućna mjerila glukoze u krvi nalaze na cijeloj televiziji, a kuponi za njih pojavljuju se u novinama i časopisima. Načina koji ta brojila zapravo mjere glukozu u krvi je previše složena za članak ovog opsega. Međutim, podrazumijeva se da su ovi metri uglavnom točni plus 20%, obično uz manju granicu od ove. Međutim, čak i unutar ovih parametara, moguće je da dijabetičar postigne dobru kontrolu korištenjem očitenja kućnog monitora glukoze. Na primjer, ako brojilo očitava 110 mg decilitara, očitenje bi moglo biti čak 132 ili čak 88. Međutim, većina brojila je mnogo bliža stvarnom broju od 20%, a korisničko iskustvo s određenim mjeračem dajte mu osjećaj za to kako metar obično čita. Mjerači glukoze u krvi dolaze u različitim stilovima, s mnogo različitih značajki. Neka brojila koriste pojedinačne te strake, dok neki modjeli imaju diski ispunjen trakama unutar samog mjerača. Neke imaju pozadinsko osvjetljenje na zaslonima za očitavanje, a neke su prilagođene da stanu u torbicu ili džep. Dijabetičar se savjetuje da provjeri koje će marke zaštititi svoje osiguranje prije kupnje metra. Mjerači su relativno jeftini, a ponekad i besplatni. Trake su, međutim, skupe, ponekad i više od 100 američkih dolara za 100 test traka osoba s osiguranje može platiti sufinanciranje obično za 300 traka odjednom, štedeći mnogo novca, ako liječnik propisa metar i trake. Diabetičari u 21. stoljeću su izuzetno sretni što imaju pristup prilično preciznim instrumentima za mjerenje razine glukoze u krvi. Bilo da njihova oprema uključuje liječnički laboratorij ili kućni mjerač glukoze, to znanje omogućuje dijabetičarima da žive dulje, sretnije i zdravije.